Svijet knjige opasnosti, definitivno se slažem s tim. Pa, junak koji spašava svijet knjiga, meni, ja mislim da je to Pucko. Koji ima usko djelo sačinjeno od stranica knjiga. I jako je mali. Ide okolo i spisuje enormne količine stranica. Znači nije pisac i nije književni kritičar, nego je neko ko je običan čovjek, to je žena, mlada žena. Jedna bajna djeva, obdarena nevjerovatnim moćima. Njeno ime je Potpora. Sve knjige je u opasnosti, zato jer sve manje ljudi čita. Puno ljudi ne zna koliko lijepih stvari može pronaći u knjigama. Knjige su postale zakupljači prašina. A zato što su ljudi zabavljeni i tako drugi problem. Oteo ga internet. Zli gospodar televiziju pokušava uništiti sve knjige na svijetu. Pa, da li bi bio kliše kad bi rekao zbog nadolazećih i novih tehnologija poput elektronskih čitača i ostalih stvari? Neki će reći možda zbog toga što zbog nekog dolaska novih medija, međutim ja to ne mislim. Svijet knjige je u opasnosti isto kao i svijet kulture, zato što ga nagriza i gotovo guši svijet nekulture. To je jedno od tih pitanja na koje postoje različite teorije, ali ne postoji konsenzus. U spašavanju svijeta knjige, junakinji Potpori, pomažem na taj način što je puštam da uđe u moj život. I da vratimo sva slova na papir. Kako mu ja mogu pomoći? Tako da vozim bibliobus. Tako što tjeram druge da čitaju, sam čorav i nakon 5 stranica se umorim. Pa za početak čitam svome sinu. Moralka ove priče je da su klinci ti koji će nas spasiti ili upropastiti. Knjige bi trebale biti zanimljivije i trebale bi biti dostupnije ljudima. Svijet knjiga nakon što ga se spasi izgleda jako uredno. Svijet knjiga bi izgledao idealno. Svi su dobrodošli. Kao prvo, knjige više nisu prašnjave, ne izazivaju alergiju, niko više ne kiše dok ih uzima s police. Jednostavno, ona snaga koju imate u svojoj mašti, kako ćete predočiti taj svijet. To svugdje su knjige. Kaže, kad si u kafiću, pa ti čovjek kaže daj primakni stolicu, daj dodaj 10 knjiga i složiš pa se sjedneš na te knjige. To može biti i drugačija knjiga, bitno je da je knjiga. Kad ga budem spasio onda ću vam prenijeti tu sliku.